dva tjedna nagovaranja, uopće krenuo komunicirati s osobom koji ne poznaje, koja je njega emocionalno uvjetovala da traži moj kontakt, kako bi uopće ta njegova osoba došla i posjetila u Splitu. Ja taj razgovor nisam inicirao, ja taj razgovor nisam tražio. Ja sam dva tjedna na taj razgovor nagovaran, sedam puta s njegove strane, a on je još više pritiskan od strane te neke njegove djevojke. Ja nisam ništa znao. Onog časa kada sam saznao se radi o maloljetnoj osobi, napravio sam deeskalaciju razgovora i unutar par sati razgovor je prestao. Na njenu zadnju poruku nisam niti odgovorio, niti sam imao potrebu odgovarati. To je isti medij dobio navedenog izvora i koji je svojom odlukom odlučio ne objaviti javnost. Prva poruka, 19. svibnja, gdje jasno se vidi da druga strana daje seksualne aluzije, nagovara mene da tako komuniciram, da citiram, bilo je rečeno, nek se javi maloj i neka joj vrlo jasno da do znanja što želi, voli dominantne frajere malo. Ja to nisam napravio. Nakon toga 21.5. ponovno ga emocionalno ocjenjuje, a on eto, poklikao je i kaže neka se javi jer ako se ne javi neću ja doći. Nakon toga nastavlja ga pritiskati, ja počinjeno, vidjeli ste benigni po meni razgovor uz nekakvih suptilnih par komentara i danas sam tu.